uvijek kada neko pominje podjelu države Bosne i Hercegovine, ja se na neki način malo vratim u neka vremena, u neke procese, pregovore koje smo imali. Prisjetim se tih nekih teških trenutaka koji su faktički doveli do stradanja Bosne i Hercegovine i do onoga što smo preživjeli. Prisjetio sam se jednog trenutka i Tanja je bila tu, ona to može potvrditi kao član predsjedništva 1993. godine kada smo bivšem predsjedniku Tuđmanu i Miloševiću koji su sjedili u Lozani replicirali oštro da dignu ruke od Bosne i Hercegovine i da niko ne može dijeliti Bosnu i Hercegovinu. Ni predsjednik Tuđman, ni predsjednik Milošević. Izjava koju je dao Bandić me asocirala na to vrijeme. Zbog te izjave, inspiratori, kreatori podjele Bosne i Hercegovine, neki sjede u Haagu, sudi im se. Bilo bi veoma, ja govorim sad u svoje ime, osjećao bi se zaista u najmanju ruku neugodno da titulu počasnog građanina nosi čovjek koji zagovara podjelu moje države. I mislim da je on sam sebe diskvalificirao. Kao što davno umrli pjesnik Miljković je rekao, ubi me prejaka riječ.